Općina Skrad financira apsolutno sve, znači radne bilježnice, knjige, imamo potporu prvašićima kada krenu u školu. Zatim imamo sufinanciranje vrtića ili bolje bi bilo reći financiranje vrtića jer roditelji plaćaju simboličnu naknadu od 13-27 eura za neki minimalan materijalan trošak. Sve ostalo snosi općina Skrad. Kad vidimo kakve su cijene vrtića u nekim drugim dijelovima Hrvatske, onda doista isplati se doći ovdje i živjeti i raditi. Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Vi gledate novu televiziju Skrad. Gorski kotar nudi miran život u okrilju prirode, no za ostanak mladih obitelji presudna je snažna infrastrukturna i financijska podrška lokalne zajednice. Općina Skrad prepoznala je taj izazov te kroz brojne potpore nastoji maksimalno olakšati svakodnevicu svojim mještanima. Gospođo Županić, lokalna samouprava provodi niz mjera za mlade obitelji. Što one konkretno obuhvaćaju kada je riječ o najmlađima? Znači od najranije dobi, doslovno od rođenja djeteta pa do završetka fakulteta nastojimo podržati obitelj. Tako imamo potpore za novorođenčad, za prvo dijete 900 eura, za drugo dijete 1200 eura, a za treće i svako daljnje dijete 2000 eura. Zatim imamo sufinanciranje vrtića ili bolje bi bilo reći financiranje vrtića jer roditelji plaćaju simboličnu naknadu od 13-27 eura za neki minimalan materijalan trošak. Sve ostalo snosi općina Skrad. Općina ulaže i u samu vrtićku infrastrukturu. Što je sve do sada obnovljeno i kakvi su planovi za dalje? Bez obzira na relativno malen broj djece, trenutno ih je 13 na boravku u vrtiću, općina ulaže u infrastrukturu upravo zbog budućnosti. Jel? Tako je, obnovili smo igralište, obnovili smo kuhinju u potpunosti. Možemo reći da je to jedna suvremena kuhinja koja sadrži iznad onoga što je potrebno ovdje, a isto tako trenutno je u tijeku izrada projektne dokumentacije za energetsku obnovu zgrade. Nadamo se da ćemo dobiti naravno sredstva koja očekujemo i da ćemo već sljedeće godine krenuti sa radovima. Na koji način pomažete učenicima i studentima tijekom njihovog školovanja? Što se tiče financiranja, znači roditelji su za djecu od 1. do 8. razreda bez brige, možemo to tako reći. Općina Skrad financira apsolutno sve, znači radne bilježnice, knjige, imamo potporu prvašićima kada krenu u školu. Imamo znači i stipendije za učenike, stipendije za studente. Ove godine smo ih i povećali. Učenička stipendija iznosi 60 eura, studentska 170 eura. Također sufinanciramo prijevoz učenika, svako dijete dobiva 20 eura na mjesec za prijevoz. Rješavanje stambenog pitanja jedan je od najvećih izazova, a uz sufinanciranje obnove i kupnje kuća najavili ste i posebne mjere vezane uz građevinsko zemljište. Neke stambene mjere, potporu u sufinanciranju renovacije prostora. Tu sufinanciramo mlade obitelji sa 3.500 eura po jednom projektu. Zatim imamo pomoć pri kupnji prve nekretnine. Trenutno je taj iznos 6.000 eura, ali te obje mjere ćemo povećavati već ove godine jer vidimo da je cijena radova i nekretnina otišla gore. Tako da ćemo svakako ići nadamo se na 10 ili više tisuća eura pa da i to bude jedna još dodatna pomoć. Neki vjetar u leđa mladim obiteljima. I isto tako bi istaknula, imali smo mjeru kupnju građevinskog zemljišta po povoljnijim prilici. Sada ta mjera trenutno nije na snazi, ali planiramo u razradi jedna nova mjera, nadamo se još bolja. Koji su glavni preduvjeti da bi obitelji mogle ostvariti sve ove potpore na području Skrada? Pa evo, doista nema nekih posebnih preduvjeta. Znači, naravno, glavni u biti jedini uvjet je da imate prebivalište na području općine Skrad. Mi na taj način pokušavamo zadržati ovo stanovništvo koje je ovdje, pokušavamo privući, jer kad vidimo kakve su cijene vrtića u nekim drugim dijelovima Hrvatske, onda doista isplati se doći ovdje i živjeti, raditi, napraviti neki plan i evo, to je u biti jedini uvjet je prebivalište, drugih uvjeta nema. Skrad svojim primjerom pokazuje da se uz jasnu strategiju i razumijevanje potreba mještana može stvoriti okruženje po mjeri mladih obitelji. Ulaganjem u djecu, obrazovanje, rješavanje stambenog pitanja te modernizaciju infrastrukture, ova goranska općina ne samo da čuva svoju zajednicu, već otvara vrata svima koji traže siguran i kvalitetan život izvan velikih gradova.